dobar večer svima. Na početku bi se želio zahvaliti sadašnjoj i budućoj gradonačelnici gospođi Dubravki Šuici što mi je ukazala čast i odabrala me da budem jedan od najbližih suradnika. Posebno bi se želio zahvaliti članovima gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice Dubrovnik, svim prijateljima, simpatizerima i stranačkim kolegama koji su mi iskazivali potporu i davali mi na neki način povjerenje i sada čast da ovdje stojim pred vama. Kad sam razmišljao o čemu vam govorit večeras, sjetio sam se ulomka iz jedne knjige kardinala Vinka Puljića koji govori o stradanjima u Domovinskom ratu, koji govori o apsurdima naše svakodnevice, o često pobrkanim životnim prioritetima. Pokušat ću vam svojim riječima prenijeti misli tog ulomka iz te knjige, a koji govori o jednom novinaru koji je prikazao na televiziji jednu emisiju o jednoj ptici koja je zapela u zagađenoj vodi i u toj vodi na neki način novinar tijekom te emisije cijelo vrijeme se zgraža nad sudbinom te ptice, nad sudbinom života i zgraža se na bešćutnosti svijeta koji uništava ljudske živote i prirodu. Istovremeno padaju granate, a ljudi u metežu i strahu pokušavaju doći i pomoći onima koji još imaju dah života u sebi. Na jednom dijelu stoji jedna djevojčica koja je netom granata raznijela nogu. Čovjek je odlazi, prilazi joj i podiže je i ta djevojčica još ne osjeća bol zbog gubitka noge. U tom trenutku kaže: "Dundo, zaboravili ste moju nogu." Ovom snažnom ulomku koji se često sjetim iščitavaju se apsurdi našeg života. Iščitavaju se iz usta ove ranjene djevojčice i riječi nade za sutra, ali i riječi obaveze sve nas danas. Kad su me pitali ljudi: "Što tebi još ko treba politika? Imaš svoj posao, situiran si, nemaš se potrebe nikome zamjerati, nemaš potrebe nikome se dokazivati, imaš svoj mir." Kažu: "Samo možeš izgubiti." Slažem se. Ali osjećam da nemam pravo u ovom trenutku misliti na osobnu korist i isključivo raditi samo za sebe. Osjećam da nemam pravo u ovom trenutku ostati u zavjetrini sadašnjih zbivanja i misliti samo o sebi. I osjećam da nemam pravo zaboraviti mnogo one djevojčice. Znamo da je naš grad prošao stravična stradanja od Domovinskog rata. Materijalna, ali i stradanja duše. I znamo da će oporavci biti dugotrajni. Mora se priznati na ovom mjestu da je naša gradonačelnica na čelu ove gradske uprave ipak jedina u Hrvatskoj riješila stambena pitanja svih hrvatskih ratnih vojnih invalida, da smo mi grad, jedini grad zahvaljujući njoj, bez liste čekanja za dječje vrtiće. I mora se priznati da ova gradska uprava na čelu s našom gradonačelnicom pazi i skrbi o razvojnim projektima grada, ali i ne zanemaruje potrebe malog čovjeka. Strategijom razvoja grada do 2020. godine započetim i završenim projektima utrat je put razvoju grada po mjeru čovjeka. I baš taj put često je nailazio na apsurde prigovora raznih ljudi koji su se brinuli o toj maloj ptičici, a zaboravljali prioritet, zaboravljali čovjek o cijeloj priči. I tu je naša gradonačelnica pokazala hrabrost i osjećaj za prioritet i smjelo ga rješavala. I opet bi se vratio na onu djevojčicu s početka priče. Ta djevojčica zaslužuje najbolje doktore. Zaslužuje najbolju socijalnu skrb. Ta djevojčica zaslužuje najbolje uvjete školovanja. Zaslužuje mogućnost normalnog kretanja cijelim gradom. Ona definitivno služi osnovu. A gdje smo tu mi mladi sad? Školovali smo se, godinama radili u struci i mislim da je sada vrijeme da na određen način vratimo dug onima koji su nam omogućili ovo što imamo. Mislim da u ovom trenutku taj dug imamo i prema njihovoj djeci i definitivno i prema svojoj djeci. Zato s ovog mjesta i pozivam sve mlade,
sve one koji se osjećaju stručno, sve one koji osjećaju da žele pomoći, da svoja znanja i sposobnosti upotrebe za dobrobit svih. Ovaj svoj iskustva i mladosti koji ste vidjeli ovdje s ovom našom listom, pred vama on definitivno ima obavezu, ali i znanje. Kako vratiti u grad školovane i stručne ljude i kako odvojiti nove generacije ljudi koji će, kada budu trebali birati između čovjeka i ptičice, znati odabrati čovjeka.